Znanje koje ubija. Kriza u Edenu. U Edenskom su vrtu bila dva posebna stabla, svako od njih je Bog posadio za posebnu namjenu. Prvo je bilo stablo života s ljekovitom snagom, izvor mladosti i besmrtnosti, dok je drugo bilo stablo koje će dati spoznaju dobra i zla. Eva je jela plod s ovog drugog stabla kad ju je zmija prevarila, misleći da postoji nešto skriveno što bi ih moglo učiniti mudrima, pa čak i učiniti da postanu poput Boga. Umjesto da vjeruje i povjeri se Bogu, ona nije imala povjerenje u njegovu dobrotu i cijenila je Sotonine riječi. Ovdje je otac laži iznio svoju tvrdnju u izravnoj suprotnosti s izraženom Božjom riječi. Sotona je uvjeravao Evu da je stvorena besmrtnom i da ne postoji mogućnost da umre. Rekao joj je da Bog zna da će, ako ona i njezin muž jedu s drveta spoznaje, njihovo razumijevanje biti prosvjetljeno, prošireno i oplemenjeno, čineći ih jednakima s njim. Nakon Adamova prijestupa, on je isprva zamišljao da osjeća uzdizanje u novu i višu egzistenciju, no ubrzo ga je prestravila pomisao na njegov prijestup. Zrak koji je bio blage i ujednačene temperature, kao da ih je ohladio. Posrnuli par osjetio je grijeh. Osjetili su strah od budućnosti, osjećaj oskudice, golotinju duše. Slatka ljubav, mir i sretno, zadovoljno blaženstvo, kao da su bili uklonjeni iz njih, a na njihovo mjesto došla je želja za nečim što nikad prije nisu iskusili. Tada su prvo usmjerili svoju pozornost na vanjštinu. Nisu bili odjeveni, već su bili obasjani svjetlošću kao i nebeski anđeli. Ovo svjetlo koje ih je obavijalo, nestalo je. Kako bi se oslobodili osjećaja nedostatka i golotinje koju su shvatili, njihova je pozornost bila usmjerena na traženje pokrivača za svoje tijelo, jer kako bi se mogli susresti s pogledom Boga i anđela goli? Njihov je zločin bio sada pred njima u svom pravom svjetlu. Njihovo kršenje izričite Božje zapovjedi poprima jasniji karakter. Adam je osudio Evinu ludost što je ostavila njegovu stranu i što ju je prevarila zmija. Oboje su si laskali da Bog, koji im je dao sve da budu sretni, ipak može opravdati njihovu neposlušnost zbog svoje velike ljubavi prema njima i da njihova kazna ipak neće biti tako strašna. Sada se u njihovom biću razvila nova sklonost. Formirala se sklonost zlu, sklonost koja ih je sada zarobila. Eksperimentirali su s novom razinom griješnosti, novom razinom znanja da čine krivo. Tako je Sotona obrađivao Adama i Evu sve dok ograničenje koje im je Bog postavio nije bilo raskinuto i njihov se odgoj počeo formirati pod utjecajem učitelja laži da bi stekli saznanje koje im je Bog u svojoj milosti uskratio, odnosno saznanje o posljedicama prijestupa. Prije potopa. Ljudski rod ipak je zadržao veći dio svoje prvobitne snage. Bilo je mnogo divova, ljudi visoka rasta i velike snage, poznatih po svojoj mudrosti, vještih izumitelja prekrasnih i umješnih djela, ali njihova krivnja zbog popuštanja uzdama pokvarenosti bila je razmjerna njihovoj vještini i umnim sposobnostima. Bog je ove predpotopne ljude obasuo bogatim darovima, ali oni su iskoristili njegovu darežljivost da proslave sebe i pretvorili je u prokletstvo usmjeravajući svoju ljubav na darove umjesto na darodavca. Budući da nisu željeli spoznavati Boga, oni su ubrzo počeli poricati njegovo postojanje. Divili su se prirodi umjesto Bogu prirode. Veličili su ljudski genij, obožavali dijela vlastitih ruku i svoju djecu učili da se klanjaju rezanim kipovima. Ljudi su zanemarili znanje o Bogu i obožavali su dijela svog uma, a posljedica je bila da su postajali sve pokvareniji. Ako se um nikada ne uzdigne iznad razine čovječanstva, ako ga vjera ne uzdigne da razmišlja o beskonačnoj mudrosti i ljubavi, čovjek će neprekidno tonuti sve dublje. Bog je ljudima dao svoje zapovjedi kao pravilo života, ali oni su prestupili njegov zakon, a posljedice su pojava svih vrsta grijeha. Ljudska je pokvarenost bila otvorena i smjela
i pravda je gažena, a vika se potlačenih podizala do neba. Kasnije su istražili zabranjeno znanje o pogrešnim bračnim vezama. Protivno prvobitnoj božanskoj uredbi, mnogoženstvo je rano uvedeno. Gospod je Adamu dao jednu ženu i time pokazao svoju volju u tom pogledu. Ali ljudi su nakon pada odlučili slijediti svoje grešne želje, a kao posljedice toga brzo su se širili zločin i bijeda. Nisu se poštovali ni bračni odnosi, ni vlasnička prava. Tko god je žudio za ženom ili posjedom svog bližnjeg, uzimao ih je silom i ljudi su likovali u svojim nasilnim djelima. Uživali su u ubijanju životinja, a korištenje mesa u prehrani činilo ih je još surovijim i krvožednijim, sve dok se i prema ljudskom životu nisu počeli odnositi sa zapanjujućom ravnodušnošću. Istraživanje tog zabranjenog znanja o seksualnosti nije završilo samo na poligamiji. Ako je postojao jedan grijeh iznad drugog koji je pozvao na uništenje rase potopom, bio je to najniži zločin spajanja čovjeka i zvijeri koji je unakazio sliku Božju i posvuda izazvao zbrku. Bog je namjeravao uništiti potopom tu moćnu, dugovječnu rasu koja je pred njim pokvarila svoje puteve. Nastavila se potraga za novim i naprednim znanjem, ali znanje za kojim su žudjeli izmislio je otac laži. Ubrzo je svaka mašta njihovih srca neprestano bila samo zla, pa je Gospod rekao Noji: kraj svakom biću došao je predamnom, jer je zemlja po njima puna nasilja i evo, uništit ću ih sa zemljom. Postanak 6.13. Nitko nije izbjegao posljedice pogrešne upotrebe znanja. Svi su umrli, osim Noe i njegove obitelji. Babilonska kula. Nakon što su se potopne vode smirile, oni koji su željeli zaboraviti svog stvoritelja i odbaciti stegu njegovog zakona, osjećali su stalnu ljutnju zbog učenja i primjera svojih bogobojaznih suradnika, te su nakon nekog vremena odlučili odvojiti se od štovatelja Boga. Tu su odlučili izgraditi grad, a u gradu kulu takve nevjerojatne visine da ona postane svjetsko čudo. Ti poduhvati bili su osmišljeni kako bi se spriječilo raseljavanje ljudi. Bog je ljudima naredio da se rasprše po zemlji, da je napuče i pokore, ali su graditelji Babilona odlučili držati narod zajedno i osnovati monarhiju koja bi naposljetku obuhvatila cijelu zemlju. Stanovnici ravnice Šinar nisu vjerovali Božjem savezu prema kojem on neće opet potopom uništiti zemlju. Mnogi su među njima poricali Božje postojanje, a potop pripisali djelovanju prirode. Drugi su vjerovali u vrhovno biće i da je on bio taj koji je uništio predpotopni svijet, a njihova su se srca, kao i Kainova, pobunila protiv njega. Jedan je cilj građenja kule bio da se očuva vlastita sigurnost u slučaju drugog potopa. Dižući građevinu iznad razine koju je dosegao potop, oni su mislili da će biti izvan dohvata opasnosti. Izmišljena su nova znanja o arhitekturi i konstrukcijskom dizajnu. Ubrzo je uveden novi stil monarhijske vlasti, čime je jedna osoba postala kralj, a njihov grad metropolom univerzuma uprkos Bogu. Međutim, posao koji je tako dobro napredovao iznenada je stao. Anđeli su bili poslani da osujete namjere graditelja. Kula je sezala u visine, te je tako radnicima na vrhu bilo nemoguće direktno komunicirati s onima u podnožju. Stoga su na različitim točkama postavljeni ljudi da primaju poruke i onima ispod sebe prenose zapovjedi o potrebnom materijalu ili ostale upute u vezi s poslom. Dok su vjesnici prenosili poruke jedan drugome, njihov se jezik pomiješao, tako da su tražili građu koja nije bila potrebna, a često su je slali u suprotnom smjeru. Nastala je zbunjenost i pometnja. Cijeli posao je stao. Nije više bilo sklada i suradnje. Graditelji nisu mogli objasniti čudno međusobno nerazumijevanje i u svom bijesu i razočaranju oni su se međusobno ukoravali. Njihova suradnja završila je sukobom i prolijevanjem krvi. Munje s neba, kao dokaz Božjeg nezadovoljstva, srušile su gornji dio kule
i bacile ga na zemlju. Ljudi su bili prisiljeni shvatiti kako postoji Bog koji vlada nebom. U pustinji. Kad je Bog izbavio svoj narod iz Egipta, Egipćani, uključujući i Faraona, priznali su da je Bog Izraelov moćan i živi Bog. Izraelci su bili čudesno izbavljeni iz ropstva kako bi postali slobodni, sretni i zdravi ljudi koji će služiti samo njemu. Dao im je zakone koji će njima upravljati i propise koji će voditi njihov duhovni put. Umjesto da ih odvede ravno u Kanaan, za samo 2 tjedna vodio ih je kroz pustinju 40 godina kako bi iskušao njihove karaktere i pomogao im da saznaju više o Božjem karakteru. Došavši do planine Sinaj, Gospodin je Mojsiju dao 10 zapovjedi. Dok su čekali Mojsijev povratak s brda, Izraelci su postali nemirni i nervozni zato što je Mojsijev dolazak odgođen. Bili su odlučni da ne idu naprijed u obećanu zemlju, nego da se povuku natrag u Egipat i konačno su odlučili napraviti kip zlatnog teleta kao svog boga koji će ih voditi. Budući da je Aron bio drugi zapovjednik, ljudi su zahtijevali da to učini on. Aron se bojao za vlastitu sigurnost i umjesto da se plemenito zauzme za Božju čast, popustio je pred zahtjevima mnoštva. Napravio je liveno tele, oponašajući egipatske bogove. Narod je proglasio: "Ovo su tvoji bogovi, Izraele, koji su te izveli iz zemlje egipatske." A Aron je sramotno dopustio tu uvredu Jahvi. Učinio je i više. Vidjevši s kakvim je zadovoljstvom primljen zlatni bog, podigao je oltar pred njim i objavio: "Sutra je blagdan Gospodu." Pod izlikom da održavaju gozbu Gospodnju, predali su se proždrljivosti i razuzdanom veselju. Umjesto da svoju vjeru usmjere na spoznaju i odanost pravom Bogu tijekom ovog vremena čekanja, oni su se okrenuli prihvaćati spoznaju o lažnom Bogu. Napravili su gozbu koja je završila u zabranjenom znanju proždrljivosti, razuzdanosti i veselja. Ljubav prema užicima prikrivena oblikom pobožnosti. Religija koja dopušta ljudima da se, dok drže obrede štovanja, posvete sebičnom ili čulnom zadovoljenju, bila je ugodna mnoštvu u danima Izraela. A tu je bio i popustljivi Aron koji je, dok je držao položaje autoriteta u crkvi, popuštao željama neposvećenih, potičući ih na grijeh. Na vrhuncu njihovog divljeg razuzdanog slavlja, Mojsije je stigao u tabor s 2 kamene ploče i vidio Izraelce kako se klanjaju zlatnom teletu. Njegov se gnjev silno razbuktao, pa je bacio kamene ploče, razbio ih, spalio zlatno tele, samljao ga u prah, prosuo po potoku i natjerao ljude da ga piju kako bi pokazao potpunu bezvrijednost lažnog boga kojim su se klanjali. Uvijek iznova ponavlja se tendencija prihvaćanja znanja koje je dao otac laži. U ovom su slučaju ljudi ignorirali svemoćnog Boga i umjesto toga odlučili prihvatiti izopačenu ideju da bi ih nijemi, nepomični egipatski bog isklesan u rastavljenoj skulpturi mogao odvesti natrag u Egipat. Ovdje možemo vidjeti da je takvo znanje završilo u uništenju. Pri Mesijinom dolasku. Hebreji su bili izabrani Božji narod. Njihova je zajednička nada bila da će Mesija doći da ih oslobodi od ropstva rimskoj sili. Međutim, prava svrha spasiteljeve misije obznanjena je kroz službe u svetištu. Svaki žrtveni prinos nagovijestio je dolazak spasitelja. Jaganjac i službe upućivale su na Krista. Gledajući ove službe, oni koji su željeli istinsku spoznaju Boga shvaćali bi da je on došao spasiti svoj narod od njihovih grijeha. Proroci su o tome otkrili mnoge pojedinosti tijekom stoljeća, a židovski vođe nisu zanemarili čudesno Kristovo rođenje. Čuli su vijest o pastirima i posebnom dolasku mudraca. Susreli su Isusa u sinagogi kad mu je bilo 12 godina i bili su zapanjeni njegovim znanjem o proročanstvu unatoč tome što nije pohađao rabinsku školu. Vidjeli su njegovu službu obilježenu božanskim iscjeljenjem i nadnaravnom moći. Čuli su ga kako tvrdi da je veliki ja jesam
i da dvaput čisti hram s velikom vlašću. Zaista je došao Mesija, ali ga nisu uspjeli primiti jer su prihvatili znanje koje je izmislio otac laži. Zadržavali su ideju da dolazeći Mesija mora poticati iz bogate obitelji i biti kraljevske loze te visoko obrazovan. U njihovim umovima činilo se da Isus nije ispunjavao sve te zahtjeve. Prezirali su ga, odbacivali i mrzili do srži. To je ubrzalo njihovu odluku da ga razapnu. Njihovi sotonski povici, njegova krv na nas i na našu djecu, odjeknuli su u strašnoj nesreći koja je došla na njihov grad i hram 40 desetljeća kasnije, a sve zbog fatalističkih pretpostavki, pogrešnog znanja i krivog identificiranja Mesije. U naše dane. Potraga za destruktivnim znanjem postala je još raširenija u naše dane. Gospodin je u svojoj milosti poslao trojici anđela poruke da navijeste vječno evanđelje prije nego što dođe veliki dan Gospodnji. Jedna od njegovih posebnih poruka je: bojte se Boga i dajte mu slavu, jer dođe čas suda njegova, i poklonite se onome koji stvori nebo i zemlju i more i izvore vode. Otkrivenje 14.7. Ubrzo nakon prve objave ove poruke, Sotona je poslao izaslanika da pokuša uništiti spoznaju da je Bog stvoritelj svemira. Godine 1859. Charles Darwin, engleski znanstvenik, napisao je knjigu o podrijetlu vrsta putem prirodnog odabira ili očuvanje omiljenih rasa u borbi za život, koja je postavila temelje evolucijske teorije, tvrdeći da su sve vrste evoluirale umjesto da su stvorene. Nažalost, većina obrazovnih institucija danas, od osnovnih škola do sveučilišta, drži se ove ideje. Sotona je također izmislio drugu školu mišljenja koja potpuno niječe postojanje Boga, to jest ateizam. On je odsustvo vjere u bilo koje božanstvo ili čak da božanstva postoje. Ova je filozofija promovirana u 18. stoljeću tijekom takozvanog doba prosvjetiteljstva. Politički pokret koji je prihvatio ovaj koncept kulminirao je u bezakonju Francuske revolucije. Ipak, procjenjuje se da 450 do 500 milijuna ljudi i danas ispovjeda ateizam. Sotona još uvijek nije bio zadovoljan svojim izumima, pa je uveo i panteizam, vjerovanje da su stvarnost, svemir i kozmos u biti samo božanstvo i da se ono kao vrhovno nadnaravno biće ili entitet još uvijek širi i stvara od početka vremena, ili da sve stvari sačinjavaju sveobuhvatnog, imanentnog Boga ili Božicu sa samim svemirom kao manifestacijom božanstva koje uključuje sve astronomske objekte. Ova se ideja uvukla u ranu adventističku crkvu preko doktora Johna Harveya Kelloga, uzrokujući da više od 4000 članova crkve napusti vjeru, uključujući mnoge propovjednike i učitelje. Još jedna škola mišljenja koju je izmislio Sotona je takozvani hiperijanizam. On uči da ste vi božanski, ti postaješ Bog. Nema Boga stvoritelja kojemu se možemo pokloniti. Izvan materije postoji nematerijalno područje, izvorna stvarnost. Možete uhvatiti isprekidane trenutke ovog svijeta u psihodeličnim stanjima, stanjima frekvencije. Otpuštanjem redukcijskog ventila u mozgu možete istražiti unutarnja područja uma i Boga u sebi. Osim poganstva, Sotona je izmislio mnogo suptilnijih oblika religija kako bi pokušao prevariti same izabrane. On zna da je konačna crkva ostatka jedina Božja crkva na ovom planetu Zemlji. Ove vjernike on potresa potičući ih da formiraju različite odvojene skupine kako bi zbunili čestite Božje ljude. Međutim, Bog nam je dao jasnu identifikaciju svoje crkve u vrijeme kraja. Različite skupine onih koji tvrde da vjeruju u drugi Kristov dolazak imaju ponešto istine, ali Bog je sve ove istine dao svojoj djeci koje se pripremaju za Božji dan. Osim ovih, dao im je istine koje ni jedna od ovih skupina ne poznaje niti će ih razumjeti. Zaključak.
Od vremena Adama do danas, Sotona je uvijek indoktrinirao čovječanstvo perverznim vrstama znanja i govorio: nećeš umreti, postaćeš Bog, ti si Bog, priroda je Bog, đavo ne postoji. Nevjerojatno je primijetiti da mnogi učeni ljudi to zapravo prihvaćaju. Jeste li skloni prihvatiti takvo mišljenje? Oni koji vjeruju u Sotonine laži dobit će veće zablude, a ako odaberemo znanje koje je izmislio Sotona, tada ćemo na kraju požnjeti siguran rezultat uništenja. Usporedite to sa zapisom u Malahiji 4.1. Žalostan će biti pogled u prošlost onoga dana kad se ljudi suoče s vječnošću. Pred očima će im se prikazati cijeli život upravo onako kako je protekao. Svjetovna uživanja, bogatstvo i časti više im neće izgledati tako važnima. Tek tada će uvidjeti da je pravednost koju su prezreli bila jedino što vrijedi. Tada će shvatiti da su svoj karakter oblikovali pod prijevarnim privlačnostima Sotone. Odjeća koju su odabrali bila je znak njihove odanosti prvom velikom otpadniku. I tada će vidjeti posljedice svojeg izbora. Tada će razumjeti što znači prestupiti Božje zapovjedi. Ali umjesto toga Gospodin želi da ga osobno upoznamo. Psalmist kaže: kušajte i vidite kako je dobar Gospodin. Psalam 34.8. On želi da obožavamo samo našeg Stvoritelja koji je rekao: nemoj imati drugih bogova uz mene. Izlazak 23. Čineći tako, možemo imati vječni život. Isus je objasnio da je ovo život vječni, da upoznaju tebe, jedinoga pravoga Boga i koga si poslao, Isusa Krista. Ivan 17.3. Kako naša spoznaja o njemu postaje sve dublja, možemo cijeniti njegovu ljubav prema nama i služiti mu u najvećoj mjeri. Jednog dana on će nas pozvati da uđemo na vrata toga grada i ponuditi nam plod stabla života i podariti nam istinsko znanje. Sve riznice svemira bit će otvorene i stavljene na raspolaganje otkupljenima za proučavanje. Na njima, od najmanjeg do najvećeg, napisano je Stvoriteljevo ime i na svakome od njih vidi se bogatstvo njegove moći. I kako godine vječnosti budu promicale, donosit će sve bogatija i divnija otkrivenja o Bogu i o Isusu Kristu. Što ljudi budu više saznavali o Bogu, utoliko će se više diviti njegovom karakteru. Neka vas Gospodin divno blagoslovi u ovom molitvenom tjednu. Amen.